Grožđice su najpristupačnija vrsta suhog voća. One sadrže minerale koji su korisni za zdravlje kostiju. Grožđice mogu dugo stajati na sobnoj temperaturi, te ih je dobro uvijek imati u kući. Osim što jačaju kosti, grožđice su odlične i kod reume. Najbolje je napraviti čaj od grožđica. Za njegovu pripremu trebamo jednu jušnu žlicu grožđica i jednu šalicu kipuće vode. U šalicu stavite grožđice. Prelite ih sa kipućom vodom. Ostavite da odstoji 15 minuta. Zatim grožice pojedite, a čaj pomalo popite. Uzimajte jednom na dan.